Varanić kao i kapetan juniora od ove sezone, to je naš dugogodišnji polaznik nogometne škole, Vito Čajić. Kao što možete vidjeti iza nas na ovim banerima, tu su sudionici koji će biti na ovogodišnjem izdanju. Neka stara lica, neka nova. Prije svega Manchester United, koji nam je čast i zadovoljstvo da dolazi. To je prvi put da jedan engleski klub dolazi na ovogodišnje, to je izdanje Mladen Ramljak. Ovdje s nama će još biti Monaco, Udinese, Rapid, Feyenoord i klub Bliž, kao i Flamengo koji se vraća nakon ovoga prošle sezone. Naglasio bih samo da Ramljak kreće 3.8. u četvrtak. Sve utakmice biti će dostupne javnosti putem nove Dinamove platforme Dinamo Plus, znači Dinamo televizija koja je dostupna na putem aplikacije na pametnim uređajima, tabletima, televizijama kao i na računalima. I to im je izuzetna prilika isto tako da se pokažu i trenerima prve momčadi, jer tu će biti puno ljudi koji će gledati turnir, tako da stvarno jedna velika čast biti dio cjelokupnog turnira. I kažem, dečkima bi samo prije svega želio sreću Vanoviću i njegovoj ekipi i želim da osvoje turnir kao što je to nekad mlad generacija učinila. Kvalitetu protivnika evropskog formata u ovoj kategoriji značimo možda gdje smo mi, pa možemo malo možda uspoređivati, možda neke stvari popravljati, možda neke stvari pohvaliti. Imat ćemo utakmice visokog intenziteta, što je moderno danas u nogometu, tako da vidjet ćemo kako ćemo govoriti na ova opterećenja, znači 4 utakmice u 4 dana, to je stvarno veliki test, ne samo tehničko-taktički, nego i kondicijski. Hvala treneru. Ali uživam svaki dan se dignuti u 4:30 i doći ovdje. Uživam se na rad. Uživam.